Ubijeljen je u protekloj 2017. godini zabilježen pad nataliteta. U bijeljinskom porodilištu tokom 2017. godine bilo je 999 porođaja i rođeno je 1012 beba, što je za oko 10% porođaja manje u odnosu na 2016. Ovaj broj odnosi se na porodilje iz cijele regije Bijeljine, Ugljevika, Lopara i Pelagićeva. U matičnoj službi grada Bijeljina upisano je 1223 bebe, znatno više od broja rođenih u porodilištu. Razliku za oko 350 više beba pojašnjavaju u sljedećim okolnostima. Od tog broja 982 bebe rođene su baš na području grada Bijeljina, dok su ostali upisi, prepisi najčešće iz inostranstva. Što znači da su bebe rođene u inostranstvu, ali su upisane u matičnu knjigu grada Bijeljina po prebivalištu jednog ili oba roditelja. Prošle godine, kao i prethodnih godina, više je rođeno muških beba. Imali smo 666 muških beba upisanih u matičnu knjigu rođenih, a 557 je bilo djevojčica. Kada je riječ o ostalim poslovima iz nadležnosti matične službe, ističu da dnevno izdaju na desetine izvoda iz matične knjige rođenih te uvjerenja o državljanstvu. Mi svakodnevno vršimo upise u matičnu knjigu rođenih, matičnu knjigu umrlih. Utorkom i četvrtkom ovdje se obavljaju vjenčanja u našim prostorijama. Između ostalog, uglavnom na šalterima se izdaju izvodi iz matične knjige rođenih, uvjerenja o državljanstvu, izvodi iz knjige vjenčanih, umrlih. Radimo razne uvjerenja, kao na primjer što su uvjerenja o slobodnom bračnom stanju. Provodimo promjene o razvedenim brakovima, promjenama prezimena, promjene imena. To su neki svakodnevni poslovi koje mi obavljamo. U prošloj godini sklopljeno je više od 800 brakova i taj broj je za oko 100 veći nego u 2016. godini.